od Dubrave je počinjala druga izborna jedinica i protezala se sve do mađarske granice. Šesta izborna jedinica od Središća ovdje preko Save išla je sve do bosanske granice, dok je sedma izborna jedinica bila od Jaruna do Jadranskog mora. Tako nešto nije prihvatljivo, tako nešto, nadam se, nije bilo kreirano prije 20 i više godina zbog toga što je postojao neki sponzor koji bi možda utjecao na to, već je to bilo jasno promišljeno kako bi se razbilo biračko tijelo, urbano biračko tijelo na području grada Zagreba. Zašto je važno da grada Zagreba bude u jednoj izbornoj jedinici? Želimo slijediti interes biračkog tijela u gradu Zagrebu, a to je iznimno bitno kako bi se i povećao interes i povjerenje, interes za izbore i povjerenje u zastupnike. Kada bi grad Zagreb bio jedna izborna jedinica, bilo bi puno jednostavnije raditi kampanje. Kandidati bi mogli vrlo jednostavnije predstavljati se, a s druge strane, Zagrebčani bi imali priliku i poznavati puno više kandidata ako su iz istoga grada, te davati i preferencijalne glasove, što do sada za to nisu imali motiva. Zbog toga